zadnja epizoda o e-oznakama naprasno je prekinuta od strane mog redatelja Dalmatinca zbog hladnoće. Pa, danas nastavljamo. Nije ni danas ništa toplije. E300 do E385 su antioksidansi. Sprečavaju oksidaciju i na taj način produljuju vijek trajanja namirnica. E400 do E495 emulgatori. Omogućuju miješanje tvari koje se inače ne mogu miješati i utječu na gustoću proizvoda, pa su zato neki proizvodi pjenasti ili kremasti. A posebno obratite pozornost, E460 i E1200 povećavaju volumen proizvoda, zadržavaju vlažnost i stabiliziraju strukturu. Znači, ovo je u konzultaciji sa e-different doktorom. Nismo htjeli otvarati temu utjecaja e-oznaka na zdravlje, već smo vas htjeli potaknuti da malo razmislite o tome. Kakvi su vaše iskustva sa e-oznakama? Što općenito mislite o tome? Pišite nam u komentare. Vidimo se iduću srijedu.